I predstavit ću vam još sadržaj današnjeg webinara u kojem ćemo ići pomalo od općenitog pa prema specifičnijem. Znači, najprije ćemo govoriti općenito o elementima transparentnosti cijelog istraživačkog procesa, jer dijeljenje podataka je samo jedan dio te transparentnosti. Tako da stavimo cijelu ovu priču u nekakav kontekst. Nakon toga ćemo govoriti o relevantnim politikama i direktivama o otvorenoj znanosti koje se naročito tiču dijeljenja istraživačkih podataka. Reći ćemo nešto i o preprekama i poticajima za dijeljenje istraživačkih podataka i onda ćemo prijeći na smjernice za implementaciju uredničkih politika o transparentnosti, što je zapravo današnja najvažnija tema. I isto tako ćemo dati primjere časopisa koji su već implementirali uredničke politike o istraživačkim podacima. Na kraju ćemo još pokazati neke dijelove infrastrukture koji urednicima mogu pomoći u implementaciji tih uredničkih politika i na kraju se nadamo jednoj plodnoj raspravi u kojoj se nadamo čuti i neka vaša iskustva, stavove, očekivanja, bilo da ste u ulozi autora, bilo da ste u ulozi urednika časopisa. I sada ću ja prepustiti riječ našem kolegi Denisu Vlašičeku. Zamolit ću njega da otvori svoju prezentaciju. Znači, Denis Vlašiček, asistent u Hrvatskom arhivu podataka za društvene znanosti, doktorant na studiju psihologije sa istraživačkim interesom u području jezika. Reći će vam nešto općenito o transparentnosti u istraživačkom procesu, kao dakle jedan općeniti uvod u suštinu ovoga o čemu danas govorimo. Denise, izvoli. Hvala Marijana, očito se neću predstavljati da se ne ponavljamo. Dakle, da, ono što ću ja sada napraviti je dati kratak nekakav konceptualan uvod u neku širu temu kojom ćemo se danas baviti, a to je dakle transparentnost istraživačkih procesa. Vjerujem da većinom dolazite iz nekakvih istraživačkih zajednica, pa će vam ove stvari biti poznate, a međutim ovaj uvod je samo da vas eto setira na našu temu. Budući da pretpostavljam da dolazite uglavnom iz istraživačkih zajednica, onda ste pretpostavljam i provodili nekakve istraživanja, bilo da ste bili voditelj nekog projekta ili da ste sudjelovali na projektu. I ono što ste možda nekako primijetili, barem implicitno, je to da tijekom istraživačkog procesa donosite brojne odluke. Naprimjer, koje ćete istraživačko pitanje uopće postaviti, koji ćete teorijski okvir uzeti pri odgovaranju na vaše pitanje, koje su zapravo vaše hipoteze. Zatim, koji ćete mjerni instrument koristiti. U nekim prirodnim znanostima to mogu biti, ne znam, nekakvi voltmetri ili slično, u društvenim znanostima to su uglavnom nekakvi upitnici. Ja osobno, budući da dolazim iz psihologije, imam iskustva sa nekakvim upitničkim mjerama i za one koji možda nisu upoznati sa tim područjem, za bilo koji nekako popularan predmet mjerenja postoji naravno i više nekakvih mjernih instrumenata. Pa na primjer za depresiju imamo 10-20, ako ne i više, nekih upitnika koji se aktivno koriste u istraživačkim zajednicama. Oni se naravno međusobno razlikuju po pitanjima koje sadrže, po načinu na koji se formiraju konačni odgovori i pa u biti po svačemu se razlikuju. Međutim, svi tvrde da mjere depresivnost, međutim njihovi rezultati međusobno nisu nužno uvijek povezani. Naravno, ovisno o tom koji mjerni instrument odaberete, tako ćete rezultate dobiti, odnosno izbor mjernog instrumenta može naravno uvelike utjecati i na vaše konačne zaključke. Isto tako, u nekom trenu morate odrediti kakva će biti metodologija vašeg istraživanja. Ako radite nešto eksperimentalno, onda vjerojatno razmišljate o tome koje varijable kontrolirate, koje ne. Ako kontrolirate nešto, onda na koji način postavljate vrijednosti nezavisnih varijabli i slično.
Ako radite nekakva anketna istraživanja, vjerojatno se bavite time kako ćete uzorkovati sudionike ili, na primjer, ako je istraživanje longitudinalno, koliko ćete mjernih točaka imati i koliko će ona biti međusobno udaljene. Osim toga, dakle, jednom kad ste te podatke prikupili, doći ćete u fazu u kojoj trebate sirove podatke na neki način obraditi da biste ih pripremali za nekakvu statističku ili drugu analizu. I ovdje opet dolazimo do toga da morate donositi nekakve odluke koje se često temelje na nekoj osobnoj procjeni. Naprimjer, ako imamo neku varijablu dobi, hoćemo li koristiti dob kao nekakvu sirovu vrijednost, dakle dob u godinama, ili ćemo dob kategorizirati u neke kategorije. Ako odlučimo kategorizirati dob, dakle postavlja se pitanje opet u koliko kategorija i koje su granice tih kategorija. Ovisno o tome koji postupak odaberete, naravno rezultati mogu biti drugačiji. A jednom kad ste kategorizirali, odnosno kad ste uredili te podatke, onda tek dolazimo do nekakvih analitičkih postupaka koji mogu biti ili statistički ili neki drugi, a gdje opet nailazimo na veliku slobodu odabira. Meni je ovaj kvantitativni dio, ovaj statistički, nekako bliži, pa onda će moj primjer biti iz toga, ali na primjer, hoćemo li koristiti analizu varijance ili linearnu regresiju. Pitanje analitičkog postupka je nešto na što ne postoji jedinstven odgovor, često ne postoji ni najbolji odgovor, a ako i postoji, on nama uglavnom nije poznat. Dakle, različite skupine istraživača koji dolaze iz različitih i geografskih regija i iz različitih područja imat će vlastite ideje o tome koji su analitički postupci optimalni za pristupanje određenom problemu. I u konačnici, kad smo proživjeli sve to, dolazimo do izvještavanja. Naprimjer, ako smo provedeli nekakve eksperimente, njih recimo 10, i 3 su bila uspješna, a 7 je bila neuspješna, hoćemo li izvijestiti o svih 10, od kojih 7 nije pronašlo nekakav efekt, ili ćemo se fokusirati samo na prva 3. S druge strane, ako odlučimo izvijestiti o svih 10 eksperimenata, hoćemo li ikad objaviti zapravo taj neki rad. Kroz cijeli ovaj proces, koji je ovako sad nekako taksativno podijeljen u ovih nekoliko koraka, donosimo nekakve odluke, neke subjektivne procjene koje su nekad ukorijenjene u uobičajenim praksama određenog područja, nekad jednostavno, na primjer, voditelj istraživanja ima određenu ideju o tome koju metodologiju preferira, pa se koristi to. Nekad jednostavno čitanjem različitih literatura dolazimo do različitih zaključaka. Ono što je poanta je da na svakom od ovih koraka možemo napraviti više, možemo donijeti više odluka koje možemo jednako dobro argumentirati u nekom trenu, post hoc ili a priori, a koje će potencijalno dovesti do toga da se zaključci naših istraživanja bitno razlikuju. I tu zapravo dolazimo do ove neke priče o elementima transparentnosti. U ovom mojem izlaganju oni su zapravo mapirani jedan na jedan na ove prethodno prikazane korake uz dodatak podataka na koje se ovdje osvrćemo posebno. Ono što je bitno za ovu priču o transparentnosti je to da, dakle, svi smo nekako svjesni toga, razmišljamo o različitim tim aspektima u svom svakodnevnom radu i kao zajednica nekako ili kao različite zajednice istraživača domislili smo neke načine na koje možemo povećati transparentnost vlastitih istraživanja, odnosno na koje možemo doskočiti tome da eto na svakom koraku donosimo nekakve subjektivne odluke. Naravno, odluke su u nekom trenutku donešene. Ono što je bitno, međutim, je da svima drugima, svima koji su zainteresirani za naš rad, demonstriramo način na koji smo do tih odluka došli i da argumentiramo zbog čega smo ih donijeli. Pa tako je jedan od pristupa ovoj transparentnosti oko istraživačkih pitanja jest ono što je u zadnjih 10 godina popularno u psihologiji, a već i neko dulje vrijeme, ako se ne varam, u biomedicinskim znanostima, a to je predregistracija, odnosno objavljivanje hipoteza i nacrta istraživanja na nekom javno dostupnom mjestu. To onda naravno omogućuje kasnije svima zainteresiranima da pogledaju predregistraciju i pogledaju neki objavljeni rad i usporede recimo jesu li hipoteze koje su predregistrirane jednake hipotezama koje su napisane u krajnjem radu. Što se tiče mjernih instrumenata, tu se unutar društvenih znanosti javlja taj nekav push, u nedostatku hrvatske riječi trenutno, prema
dijeljenju svih materijala koji su korišteni unutar istraživanja. Budući da se tu uglavnom radi o nekakvim upitnicima, to nije toliko teško. Dakle, ako ste napravili neki upitnik za potrebe svog istraživanja, zapravo vas ništa ne sprječava da ga podijelite sa ostatkom javnosti, tako da svi mogu vidjeti kako taj upitnik izgleda i nekako ono vizualno estetski i koja su konkretna pitanja, koji su konkretni ponuđeni odgovori. U nekim znanostima koje ovise više o mjernim instrumentima, one jeli, više fizičke prirode, naravno to je kompliciranije, međutim i tu se javljaju neki pokreti takozvanog open source hardvera, odnosno uređaja koje istraživači mogu sami napraviti, koji su pouzdani mjerni instrumenti, a često znatno jeftiniji od nekih komercijalnih rješenja. Kad pričamo o transparentnosti metodologije, onda jedan od načina na koji se tome dovinulo jest omogućavanje pisanja proširenih metodoloških sekcija, odnosno to da se broj riječi unutar metodoloških sekcija, kada jeli, želimo objaviti neki rad, ne računa ukupan broj riječi. Jedan podatak je ono čime ćemo se najviše baviti danas, odnosno o čemu ćete više slušati u kasnim izlaganjima. Naravno, ono na čemu je neki glavni fokus su zapravo otvoreni podaci, odnosno dijeljenje podataka koji su nastali u istraživanju u nekoj najvećoj mogućoj mjeri. Što to znači? Naravno, ovisi od područja do područja. Točka. Ono što mi naravno ovdje ćemo zagovarati je zapravo da se podaci dijele sa širom znanstvenom zajednicom i sa širom javnosti, baš zato da bi se i s jedne strane postigla, tj. Povećala transparentnost istraživanja i zato da bi se ti podaci mogli koristiti za izradu novih istraživanja, bilo u istoj disciplini ili u drugim disciplinama. Kad pričamo o procesiranju podataka, jedan od načina na koji možemo tome doskočiti, tj. Povećati transparentnost, je da vodimo detaljnu dokumentaciju o tome koje smo transformacije radili na podacima. Dakle, ako se pristimo ono kategoriziranja godina, onda da imamo negdje zapisano točno mapiranje od godina od starosti u godinama na starosne kategorije. Naravno, ako je procesiranje podataka rađeno u nekakvom programskom jeziku, onda je skripta jeli, koja je korištena za procesiranje super dokumentacija za to što je rađeno i povećava vjerojatnost da će biti moguće numerički reproducirati dobivene rezultate. Kad pričamo o analitičkim postupcima, također pričamo o otvorenom kodu. Ovo je opet nekako iz kvantitativne tradicije, dakle dijeljenja koda koji sadrži različite pakete i statističke funkcije koje su korištene za obradu, ako je naravno primjenjivo na konkretno područje istraživanja. I u konačnici, kad pričamo o izvještavanju, jedan od načina, jedan od mogućih rješenja onim nekim ograničenjama koje nameću časopisi jeste objavljivanje priprintova, dakle samo objavljivanje rukopisa koje istraživačima omogućuje da ako baš žele pišu o svih svojih 10 eksperimenata, pa čak i ako ih 7 nije uspjelo, umjesto da se jeli, fokusiraju na 3 koja su uspjela, što je najvjerojatniji ishod, što bi bio najvjerojatniji ishod pokušaja objavljivanja rada. Ove sve teme nekako široko spadaju u tu domenu transparentnosti i opet, kao što sam rekao, mi ćemo se ovdje naravno fokusirati na podatke. Ja ću stoga ovdje stati sa ovim kratkim uvodom i prepustiti riječ dalje ljudima koji će vas uvesti dublje u neke konkretne formalizacije transparentnosti i pogotovo u pitanje dijeljenja podataka. Hvala Denisu. Znači, ovo što smo čuli je suština onoga o čemu danas pričamo i svi ti elementi transparentnosti su nešto za što ste vjerojatno čuli i kroz drugi termin, a to je otvorena znanost, a i kroz taj termin se nekako uvukao i u različite politike znanstvene koje pokušavaju promovirati otvorenu znanost, tako da to je onda i nastavak na naše sljedeće izlaganje koje će održati Jadranka Stojanovski, koja vjerujem ne treba posebno predstavljati. Ja ću samo kratko reći da je Jadranka jedna od naših najistaknutijih osoba u području infrastrukture u zadnjih dosta godina i ne
i to što je otišla u mirovinu prije 2 godine nju nije zaustavilo i dalje je vrlo aktivna u aktualnim projektima koji se tiču implementacije načela otvorene znanosti. NIFOS, Operas Plus, Diamas, Pripo, Open Air, samo su neki od projekata u kojima je sudjelovala, a danas će nam dati uvod politike koje nam različiti financijeri propisuju kako bi potaknuli otvorenu znanost, odnosno transparentnost istraživačkog procesa. Jadranka, izvoli. Hvala, Marijana. Eto, uz kako je Marijana rekla, lijepi pozdrav svima. U svom dijelu, u svoj 15 minuta, daću kratki prikaz relevantnih politika, direktiva, smjernica, preporuka, različitih dokumenata koji su izrađeni u svrhu poticanja otvorene znanosti, a posebno otvorenih istraživačkih podataka. I to ću prvo na razini Europske unije, daću primjer kako izgleda takva politika na razini pojedine države i pojedine istraživačke ustanove. Ali prije nego što prijeđemo na same politike, zašto zapravo o svemu ovom pričamo? I znamo svi da je današnji sustav znanstvene komunikacije vrlo plošno sveden na znanstvenu publicistiku koja je glavni kanal te komunikacije i stoga ima posebnu odgovornost. Isto tako smo svjesni da je znanstvena publicistika prilično bremenita problemima koje neću se njima ovdje baviti u nekom širem opsegu, nego ću se samo fokusirati prije nego što prijeđem na politike na prisutan problem nereproducibilnosti u znanosti, koja u pitanje dovodi ne samo odgovornost znanstvenika i znanstveno-istraživačkih ustanova, već, barem ja tako mislim, i samo srž znanosti i znanstvenih procesa. Podsjetimo se da se godišnje objavljuje oko 3 milijuna radova u časopisima, a u nekim znanstvenim područjima taj postotak nereproducibilnih radova dosiže 80%. Stoga je iznimno važno poticanje brojnih promjena u znanstvenoj komunikaciji, što uključuje prvenstveno dostupnost istraživačkih podataka i nadamo se da je ovaj naš webinar neki prvi mali korak u tom smjeru. Nereproducibilnost u znanosti, ovo je primjer zapravo područja medicine koja bi iznenađujuće je visok postotak. Znači, istraživanje provedeno na 1600 znanstvenika. Rezultati su pokazali da više od 70% znanstvenika nije uspjelo reproducirati eksperimente drugih znanstvenika, više od polovice nije uspjelo ponoviti svoje vlastite eksperimente. Podsjetit ću vas i na 3 priče. Ovih slikica je tu moglo biti jako puno. Ja sam uzela ovu trojicu. Zato što je, recimo, Diderik Stepel baš onak jedan eklatantni primjer problema u znanstvenoj publicistici. Sva trojica su objavljivala radove u najprestižnijim časopisa kao što su Science, Nature, Lancet i drugi. Znači, Diderik Stepel, ne znam kako se to čita, on je Holandjan, Nizozemac, uglavnom psiholog koji je izuzetno popularan bio u svojoj sredini. Dobitnik je prestižnih nagrada. Bio je dekan na sveučilištu gdje je radio u Tilburgu. I da bi se ustanovilo da je zapravo cijelu karijeru, nisu čak ustanovili niti da je disertacija počiva na valjanim istraživačkim podacima, da je cijelu svoju karijeru izmišljao istraživačke podatke. On bi naprosto izmislio neku zgodnu teoriju za koju je znao da kad objavi rad da će to jako privući pažnju i ono, svi će voljeti to čitati i citirati. I onda bi generirao istraživačke podatke u svojoj sobi koji bi tu teoriju dokazali.
I kad se zapravo krenulo to klupko odmotavati njegovih, što uglavnom je on fabricirao, nije čak u nekoj mjeri falsificirao podatke, već ih je većinom fabricirao. I to su otkrili njegovi mladi asistenti. Marijana, pazi ono što radiš da, kad istražuješ. To su njegovi mladi asistenti otkrili, kojima je postalo jako sumnjivo da im on ne daje izvorne podatke, nekim već daje djelomice statističke obrađene podatke. Sve su mu oduzeli, su mu sve nagrade i opovrgnuto je 60 njegovih objavljenih radova. Drugi primjer je Hwan Kyu-suk, koreanski genetičar koji svi ga znate, koji je on nešto, kloniranje čovjeka, ljudi u području medicine će to bolje znati, isto se ispostavilo da je sve počiva na izmišljenim podacima. A ovaj, na Andrewa sam posebno ljuta, znamo svi 2 godine korone smo imali i imamo još uvijek, gdje smo se ono dijelili u tabore, kada nam je netko rekao da u 21. stoljeću se nekog mora uvjeravati u korisnost cjepiva, ne biste sigurno vjerovali, ali Andrew Wakefield je objavio rad koji je tek nakon 12 godina od objave opovrgnut, gdje je pod navodnicima dokazao kako cjepivo protiv ospica, zaušnjaka i rubeole, kombinirano cjepivo, da uzrokuje autizam kod djece. I taj rad, nažalost, se još uvijek citira, još uvijek služi kao argument brojnim protivnicima cijepljenja. Ako gledate na Retraction Watch, onda možete vidjeti tamo zapravo brojne primjere znanstvene nečestitosti. Kad naše studente podučavamo znanosti, bilo da se radi o preddiplomskom studiju, diplomskom ili doktorskom studiju, uvijek ističemo važnost znanstvenih metoda i ističemo da znanost nije nešto što nije opetovano podvrgnuto preispitivanju i pokušajima osporavanja. Kad je komisija koja je radila o stapelu izvješće, stvarno su radili mjesecima istražujući i ustanovljavajući koliko je svih tih izmislio podataka i izmišljenih rezultata istraživanja objavio, oni su konstatirali da je prisutan općenit neuspjeh znanstvene kritike u zajednici i istraživačka kultura koja je bila pretjerano orijentirana na nekritičko potvrđivanje nečijih osobnih ideja i pronalaženje privlačnih, ali teorijski površnih ad hoc rezultata. Tako da je njihovo izvješće nešto dalje otišlo od samog stapela i zapravo istaknuo jedan od velikih problema unutar znanstvene zajednice danas. Pa ako se posjetimo na postotak nereproducibilnih radova, mogli bismo zaključiti da se znanost danas više temelji na povjerenju nego na ponavljanju i kritičkoj analizi, što je nemoguće bez raspoloživih istraživačkih podataka. Politika, preporuka, izvješća, različitih dokumenata koje su rezultat rada različitih zajednica, Europske komisije, radnih grupa, stručnjaka, ima more i trebalo bi puno više vremena da ih se samo nabroji. Tako da ću se fokusirati samo na neke glavne. Naravno da ću početi od Europske komisije koja je vrlo aktivna u promicanju prvo otvorenog pristupa, pa
pristupa otvorene znanosti koja uključuje otvorene istraživačke podatke i oni zapravo vrlo sustavno promiču neka načela otvaranja. Tako da kad pogledate zapravo ove okvire njihove financiranja projekata, vidite da još 2008. su krenuli sa pilotom, da radovi moraju, koji su rezultat njihovih projekata, moraju biti u otvorenom pristupu. Onda su već sljedećem okviru spominjali kao pilot istraživačke podatke, znači otvorene istraživačke podatke i politike upravljanja podacima. U sljedećem okviru 2017. je to već postalo obavezno i sad u Horizon Europe imamo zapravo da i publikacije i istraživački podaci, a i drugi rezultati znanstvenih istraživanja moraju biti u otvorenom pristupu. Ja nisam krenula od tih nekih početaka od 2008. Recimo, kad se radi o otvorenim podacima, onda je zapravo jedan od najvažnijih dokumenata direktiva otvorenih podataka koju je Europska komisija objavila 2019. kroz koju su države članice, uključujući i Hrvatsku, poduprijele dostupnost istraživačkih podataka i obvezale se da će svojim nacionalnim politikama promicati ta načela, što nažalost se ne vidi u našem novom zakonu o znanosti. Znači, osnovno načelo je da otvorenost treba biti defaultna i da trebaju, kad se radi o istraživačkim podacima, oni trebaju biti kompatibilni sa FAIR načelima, o kojima ćete još više čuti od mojih kolegica i kolega, znači načelima pronalažljivosti, pristupa, moguće razmjene podataka i naravno reproducibilnosti ili ponovljivosti. Naravno, u direktivi se ističe da se mora poštivati intelektualno vlasništvo, zaštite povjerljivosti osobnih podataka i slično, no da istraživački podaci trebaju biti što je moguće otvoreni, a zatvoreni samo koliko je nužno. Sad ne znam je li im treba ovaj drugi dio rečenice, ali u svakom slučaju treba ići postepeno. Sljedeća dva dokumenta na koje bih vas upozorila, to su od European Research Council, Open Research Data Data Management Plan. To je svega dva mjeseca star dokument, znači vrlo aktualan, i Data Governance and Data Policies at the European Commission, isto objavljen nedavno. No, nas je sve koji radimo i koji se bavimo otvorenom znanošću i otvorenošću već godinama, evo da Marijanu podsjetim da ja na tome radim od 96. godine, znači promičemo otvorenost kad se radi o znanstvenim informacijama u Hrvatskoj. Tek je zapravo nedavno su doneseni zaključci o promjenama u prosudbenim procesima, kad se vrednuje kvaliteta znanstvene istraživačkog rada. I to ja smatram jedan od ključnih, nadam se da će biti prekretnica, zato što je do sada, naravno da je otvorena, načela otvorene znanosti su bila glasna i sve glasnija, no svi smo svjesni da kad se radi o znanosti i znanstvenicima, onda jedino kriteriji prosudbe su nešto što stvarno onda znanstvenici slijede i vjerojatno će se sad temeljem tih zaključaka brojne konkretne promjene uvoditi što na nacionalnim razinama, što na razini znanstveno-istraživačkih ustanova. U zaključcima se ističe nužnost promjene, svi smo svjesni da je
da sadašnji kriteriji vrednovanja nisu dobri, znači treba uvesti kriterije koje slijede načela izvrsnosti, istraživačkog integriteta i pouzdane znanosti, da treba promicati etičke prakse otvorene znanosti koje uključuju dostupnost ne samo istraživačkih podataka, već i softvera, protokola i slično, i da to treba dijeliti u najranijim procesima istraživačkog ciklusa, da treba uvažavati načela uključivosti, jednakosti i raznolikosti. S tim u vezi oni su se dosta kritički osvrnuli na tu tržišnu dominaciju velikih komercijalnih izdavača. Naime, znamo da je danas od onih 3 milijuna radova objavljenih godišnje koje sam spomenula, više od polovice objavljuje svega 5 velikih izdavačkih kuća, izrazito komercijalnih, koje uvode otvoreni pristup, ali uz vrlo visoke naplate, znači trebate imati nekoliko tisuća eura za objavu jednog rada otvorenom pristupu. U zaključcima se ističe uklanjanje neprikladne upotrebe metrike. Ja sam namjerno ovdje prestiž časopisa koji mi mjerimo čimbenikom utjecaja časopisa stavila u navodnike. Za mene se ne radi o prestižu, nego se radi prvenstveno o popularnosti. U svakom slučaju, koliko god čimbenik utjecaja nešto govori o časopisu, da li govori o njegovom prestižu ili popularnosti, definitivno ne govori ništa o kvaliteti o pojedinog objavljenog rada, što se u Hrvatskoj koristi kao jedan od glavnih kriterija prosudbe kvalitete pojedinog znanstvenika. Znači, napuštanje broja publikacija i različitih metrika sličnih Journal Impact Factoru kad se radi o financiranju, zapošljavanju i napredovanju. I općenito izbjegavanje pretjeranog oslanjanja na bibliometrijske pokazatelje te za treba napraviti zaokret prema više kvalitativnoj prosudbi, a ne isključivo kvantitativnoj i ne isključivo temeljenoj na neodgovarajućim i krivim metričkim pokazateljima. I ono možda što je najvažnije, to je sustav vrednovanja koji prepozna i nagrađuje raznolike skupove kompetencija, aktivnosti i rezultata, posebno uvažavajući razlike, ogromne razlike između pojedinih znanstvenih područja. Prikaz stanja u Europi na europskoj razini završila bi sa Europskim oblakom otvorene znanosti. Znači, Europska komisija ne samo da je donositelj politika, Europska komisija je financijer, Europska komisija sustavno radi na izgradnji infrastrukture koja podržava ono što oni promiču. Znači, tako je 2015. Oformljen Europski oblak otvorene znanosti koji treba osigurati europskim istraživačima otvoreno multidisciplinarno okruženje u kojem mogu objavljivati, pronaći, ponovno koristiti podatke, alate i usluge, naravno u skladu sa fair načelima i gdje mogu biti sigurni da mogu bez ikakvih problema koristiti dostupne istraživačke podatke, ne samo podatke, nego i druge digitalne objekte. Za časopise možda najrelevantniji je koalicija financijera evropskih, znači Plan S koji je objavljen u rujnu 2018. To je malo, Plan S je svakako izazvao donekle tektonske poremećaje koji su se brzo smirili, jer se ipak nekako ustanovilo da mi sa velikim komercijalnim izdavačima trebamo biti u suživotu i u suglasju, makar ja mislim da je to pogrešno.
Pa, ali iako se načela, 10 načela plana S odnose na recenzirane znanstvene publikacije, koalicija S snažno potiče da se da istraživački podaci i drugi rezultati istraživanja budu što otvoreniji. I što je Denis već spomenuo, potiče se razmjena rezultata istraživanja putem preprinata. Znači, bitno je da koalicija E zagovara stav da se znanstveni mogu smatrati samo rezultati koje drugi mogu testirati i reproducirati, o kojima se može raspravljati i eventualno ih osporiti, što znamo da nije prisutno u znanstvenoj zajednici. I to je, znači, novo istraživanje raditi bez da su znanstveniku na raspolaganju podaci prethodnih istraživanja iz uskog znanstvenog područja, ne znam ja zapravo kako je to moguće. Ono što je vrijeme. Ok, ono što je donekle kontradikcija kod plana S, to je oni se jako protive monetizaciji pristupa otvorenim kako publikacijama, tako i drugim rezultatima istraživanja, no s druge strane su kroz takozvane neke transformativne ugovore pokazali i više nego previše razumijevanja za velike komercijalne izdavače. Primjer Wellcome Trust je kako politiku otvorenih istraživačkih podataka može regulirati jedan financijer, gdje oni u 6 svojih načela traže da se podaci odmah objave, a ako ikakve prepreke postoje, onda se može eventualno neki embargo uvesti dok se ti problemi ne riješe. Znači, traže da istovremeno kad publikacija bude objavljena, budu objavljeni i istraživački podaci. Nacionalna politika, za primjer sam, evo sad ću Marijana, uzela sam primjer Francuske, koja vrlo promišlja, znači oni su početne svoje inicijative vezane uz otvorenu znanost i otvorene podatke, financirali tako da su uzeli 1 milijun eura od pretplate na Elsevierove časopise, pa su time financirali inicijativu otvorene znanosti. U Francuskoj to se sad naravno došlo na jednu veću razinu, no oni u svojoj nacionalnoj politici imaju 2 poglavlja vezana uz istraživačke podatke. Jedno je Structure Schengen Opening Up Research Data i drugo je vezano uz kod, to jest uz software koji se koristi prilikom obrade tih rezultata. Francuska je puno veća od Hrvatske, ali oni su pribjegli kad se radi o istraživačkim podacima, izgradnji nacionalne infrastrukture za pohranu i dugoročno čuvanje i vođenje brige o istraživačkim podacima francuskih znanstvenika. I ne samo podacima, nego i o softveru. Znači, i vidite da je čak ministar, znači premijer, zadužen da o tome vodi brigu. Primjer institucijske politike s kojom završavam je, uzela sam također francuski primjer, Nacionalni centar za znanstvena istraživanja, najveća javna znanstveno-istraživačka ustanova u Europi s 33.000 znanstvenika koji sustavno rade na promociji fair kulture dijeljenja istraživačkih podataka, unapređivanja vidljivosti, podrška stvaranju novih praksi. I u tom smislu oni slijede načela razvijena unutar europskog oblaka otvorene znanosti. Završit ću sa svojim omiljenim sveučilištom, to je sveučilište u Gentu, koji nam nešto pokazuje što ja mislim da je za Hrvatsku važno. Oni na politikama otvorenog pristupa, otvorenih istraživačkih podataka rade godinama i pokazuju nam da jedino dugoročni, sustavni, promišljeni pristup može dati vidljive rezultate.
Znači, ne samo da su oformili različite radne skupine za upravljanje istraživačkim podacima, nego su zaključili da nikakvi propisi, preporuke, politike neće donijeti nikakvog rezultata ako se u cijeli taj proces donošenja politika ne uključe sami znanstvenici. I vezano uz to oni veliku značaj daju edukaciji znanstvenika, znači podučava ih se otvorenosti i transparentnosti. Znači, imamo poruku koju možemo primijeniti u Hrvatskoj da trebamo početi hodati, dodala bi, malim koracima prije nego što pokušamo trčati. Hvala. Hvala, Jadranka. Da, mislim da sad nakon ova dva uvodna izlaganja imamo dojam o tome da se zapravo trenutno događa taj nekakav momentum ka promjenama. Počeli smo od ove suštine zašto je to važno i Jadranka nam je pokazala da je dosta donositelja politika zapravo prepoznalo važnost ne samo dijeljenja podataka, što nam je današnja glavna tema, već i transparentnosti cijelog istraživačkog procesa. Ali s druge strane, naravno, mi tu imamo i razno razna otvorena pitanja, razno razne prepreke kad dođemo do istraživača ili, kako bismo to rekli, izazove kad dođemo do područja dijeljenja podataka. To je naravno da je tome tako jer je to jedna sasvim nova praksa za većinu istraživača. Ja bih sada zapravo pozvala Vedrana, koji je već podijelio svoj ekran. Vedran Halamić, zaposlen u Hrvatskom arhivu podataka za društvene znanosti pri Filozofskom fakultetu u Zagrebu kao asistent. On je inače doktorski student na sociologiji i glavno područje njegovog istraživačkog interesa su upravo ta ponašanja u vezi dijeljenja podataka kod istraživača. Vedrane, izvoli. Hvala, Marijana. Jel me se čuje, vidi, sve ok? Čuje se, vidi, sve je u redu. Odlično, evo, pozdrav svima. Znači, moj zadatak za danas je reći nešto o preprekama i poticajima dijeljenju istraživačkih podataka. Za početak, znači, prezentaciju sam podijelio u tri dijela. U prvom ću reći nešto o tome što zapravo motivira istraživače za dijeljenje istraživačkih podataka, prikazati rezultate par istraživanja, nakon toga istaknuti koje su prepreke dijeljenju, te naposljetku reći zapravo što možemo učiniti kako bi potaknuli promjene i dodatno potakli istraživače na dijeljenje. Prije nego što krenem, kratka samo opća napomena o istraživanjima koja se zapravo dijele dijeljenjem podataka. Naime, dok sam prolazio ta i slična istraživanja za potrebe svog doktorata, sam stekao nekako dojam da se rezultati često dosta razlikuju zbog drugačijih formulacija, tvrdnji ili jednostavno u jednom istraživanju je izostavljen neki faktor koji se nalazi u drugom i slično. Upravo zbog toga sam odlučio prikazati tri različita istraživanjima kako bi pod navodnicima uhvatili što više motivacijskih faktora. S lijeve strane slajda nalaze se rezultati iz State of Open Data reporta koji kao glavnu motivaciju istraživača zapravo vidi povećani impact i vidljivost istraživanja, javnu dobrobit, te transparentnost i ponovnu iskoristivost podataka. S desne strane u gornjem dijelu vidimo rezultate iz publikacije Open Data The Researcher Perspective. Ona je objavljena 2017, ali je naknadno provedena još jedna anketa koja je dodana online, čisto da ne bude zabune zašto je referenca iz 2017, imamo rezultate iz 2018. Što se tiče
Glavni koristi dijeljenja istraživačkih podataka, ovdje je malo drugačija slika i ovdje prednjače zapravo prilike za suradnju, opet reproducibilnost, ali i poticaj drugim istraživačima za dijeljenje, te opet naravno vidljivost, odnosno veća vjerojatnost da će članak biti citiran. Osim toga, ako usporedimo svjetlo i tamno plave stupce, vidjet ćemo da dolazi do blagog rasta u prepoznatljivosti koristi dijeljenja unutar ove dvije godine. Što se tiče trećeg istraživanja u donjem dijelu, to je Wileyjeva anketa iz 2017. Rezultati su opet slični, ali je nešto veći naglasak na važnosti zahtjeva časopisa. Nadalje, što se tiče stavova istraživača, većina zapravo istraživača smatra kako će im pristup tuđim podacima pomoći u vlastitim istraživanjima. Oni vide dijeljenje istraživačkih podataka važnim unutar svoje struke, te iskazuju volju za dijeljenje, kao i prethodno iskustvo dijeljenja istraživačkih podataka s kolegama. Ono što nije toliko pozitivno u cijeloj priči je da oko trećine istraživača nailazi na prepreke prilikom dijeljenja, te je naravno logično postaviti pitanje koje su to prepreke. Na ovom slajdu je s lijeve strane prikazana tablica istraživanja iz 2011. Nažalost, to je već malo starije istraživanje, ali koje navodi kako je glavna prepreka dijeljenju podataka manjak vremena. Što kada usporedimo sa novim podacima, gdje vidimo kako preko 80% istraživača iskazuje da je za dijeljenje podataka potrebno uložiti značajan trud. Također, treba istaknuti ovdje i druge prepreke poput manjka financiranja, nepostojanja repozitorija ili arhiva, to već pada lagano, kažem, ovo iz 2011. Manjak standarda, ovo je pogotovo vezano za metapodatke, te jednostavno nezahtijevanje financijera ili sponzora. Osim navedenog, želio bih istaknuti još nekoliko prepreka koje sam pokupio iz literature, ali i zapravo u praksi kroz rad u arhivu. Prvo, to je problem privatnosti, odnosno anonimizacije i zadovoljavanja GDPR-a. Istraživači, ali i mi u arhivu, jednostavno često ne poznajemo dovoljno odredbe, nismo pravnici, ili sa strane istraživača oni se ne osjećaju sigurno objaviti podatke za koje ne mogu biti sigurni da li ispunjavaju zahtjeve GDPR-a. Također, ističu se problemi intelektualnog vlasništva i autorskih prava, gdje istraživači često nisu sigurni koja su njihova prava ili tko je zapravo vlasnik tih podataka, da li je to izdavač, financijer ili oni sami kao autori. Također, istraživači često iskazuju zabrinutost da ukoliko podijele podatke, da će netko drugi uzeti te podatke i jednostavno ih interpretirati na pogrešan način. Specifičnosti metodologija ili struka je također česta prepreka. Ja sam tu naveo jedan dobar primjer, nedavno izašao članak od profesorice Vučković-Juroš, gdje zapravo piše o izazovima dijeljenja podataka iz područja kvalitativne metodologije i sugerira da trenutačno uspostavljene prakse nisu nužno kompatibilne s idejama kvalitativne metodologije. Dobar primjer tu mogu biti primjerice etnografska istraživanja koja po svojoj osnovnoj ideji zapravo nisu reproducibilna, nego subjektivna. Posljednja prepreka je već spomenuto, je valorizacija dijeljenja istraživačkih podataka, odnosno traženje istraživača da čine nešto što po njima iziskuje značajan trud, a za to neće dobiti bodove za napredovanje i slično. To bi bilo što se tiče prepreka. Ono što je u ovom dijelu ću pokušati reći šta možemo napraviti
kako bi potaknuli promjene. Za tu svrhu koristit ću se nedavno objavljenom publikacijom od National Initiatives for Open Science in Europe. To je projekt u sklopu Horizona koji se bavi aktivnostima uspostave europskog oblaka za otvorenu znanost. Mislim, jedna od autorice s nama tu, Jadranka. Znači, autori publikacije ovdje sugeriraju zapravo uvođenje Open Research Data Management i FAIR elemenata u zakone i pravilnike kako bi se potaknulo objavljivanje u otvorenom pristupu, što naravno uključuje podatke, te bi se obvezalo istraživače na izradu plana upravljanja podacima. Primjer toga bi bio PUP ili plan upravljanja istraživačkim podacima koje je počela tražiti Zaklada za znanost. Također, usklađivanje kriterija vrednovanja, kao što je napomenula Jadranka, s načelima otvorene znanosti kako bi to dijeljenje bilo valorizirano, unapređenje vještina, sposobnosti i svijesti o potrebi dijeljenja, odnosno osposobljavanje i edukacije istraživača, studenata i pomoćnog osoblja. Tu bi istaknuo recimo potrebu za edukacijom oko prethodnih navedenih problema kao što su privatnost, intelektualno vlasništvo i slično. Također, organizacijska i financijska podrška podatkovnim infrastrukturama, ne samo kako bi postojalo mjesto za gdje se mogu dijeliti, držati podaci, već i kako bi te infrastrukture mogle dalje educirati istraživače i naravno unapređivati svoj rad. Na kraju, također, unapređenje izdavačkih praksi i poticanje uredničkih politika koje doprinose dostupnosti istraživačkih podataka i softvera i koda. Eto. Toliko od mene. Hvala. Hvala, Vedrane. Moram pohvaliti točno 10 minuta vrijeme. Da, znači još sve do sada smo bili na ovoj općenitoj razini. Nadam se da smo uspjeli pokazati koliko je otvorena znanost, a naročito istraživački podaci unutar te priče, koliko je to zapravo važno. I spomenuli smo i politike različitih financijera istraživanja. Znači, nadam se da smo pokazali da se ta promjena u kulturi već događa. Ono što ćemo u nastavku ovog webinara pokazati jest ono što je zapravo naša glavna tema ovog webinara, a to je kako časopisi, kako urednici časopisa mogu doprinijeti razvoju takve kulture. I tako će naša sljedeća predavačica Inga Patarčić, koja je zaposlena kao menadžer znanstvenih podataka ili research data manager, kako se to na engleskom kaže, a mi na hrvatskom još pokušavamo to lijepo prevesti, pri Max Delbruck Centru za molekularnu medicinu. Ona je doktorirala bioinformatiku, radila je kao znanstveni komunikator, suorganizirala je i inicirala nekoliko znanstveno-komunikacijskih događanja, diplomirala je molekularnu biologiju, a kod nas zapravo na Prirodoslovno-matematičkom fakultetu u Zagrebu diplomirala biokemiju, znači ona je naša diplomantica koja je otišla u svijet i koja je najvažnija ova njezina uloga upravljanja istraživačkim podacima, ju približava temi današnjeg webinara i ona će vam pokazati nekoliko smjernica i nekoliko primjera uređivačkih politika koje se odnose na istraživačke podatke, odnosno dijeljenje istraživačkih podataka. Inga, izvoli. Dobar dan svima. Možete mi samo potvrditi jel me čujete? Čujemo i vidimo slajdove i vidimo video. Sve je u redu.
Hvala lijepo na pozivu da držimo ovo predavanje i ispričavam se ako ću se tijekom njega, neću se moći sjetiti nekog imena na hrvatski pa ću ga iskoristiti na engleski, ali nadam se da ću uspjeti. Evo, naučila sam usput da se funders kaže financijeri, tako da će se to potruditi koristiti tijekom svog predavanja. Ja ću zapravo krenuti sa pričom kako to da uopće ja držim ovu temu, odnosno kako je ta tema mene našla. Onda ću vam pričati o smjernicama, o top smjernicama, transparentnosti podataka, kodu i možda nekakvim trendovima danas u publiciranju. Dakle, Marijana je već spomenula, ja radim na Max Delbruck centru za molekularnu medicinu. I pri tom centru je organizirana jedinica za Research Data Management, počevši sa 2020, znači prije 2 godine. Ja sam im se pridružila prošle godine, a činjenica da sam radila svoj doktorat zapravo iz područja analize podataka mi je bilo nešto što je bilo jako zanimljivo. I jedno od mojih prvih projekata koje sam dobila, odnosno prvo ću zapravo reći nešto o Research Data Managementu, znači šta mi pokrivamo. Mi smo zapravo samo jedna od takvih jedinica koje postoje u Njemačkoj. Više manje svako sveučilište ili institut polako ima data menadžere pod sobom, ali u odnosu na nekakva sveučilišta u Nizozemskoj ili u UK-u smo još par koraka dalje. Mi smo tu zapravo da podržimo znanstvenike vezano za planiranje njihovih projekata, za bilo kakav management podataka tijekom samog projekta, ali i nakon što projekt završi. Ali mi podržavamo isto institut da donosi bilo kakve smjernice vezano za pohranjivanje, arhiviranje podataka, management podataka i na kraju krajeva treniramo naše znanstvenike da dobro menadžiraju same podatke. Tu se mogu čak i referirati na prethodnu prezentaciju gdje je Vedran rekao, jedan od grafa, to sam zapravo primijetila, da ispod 30% znanstvenika smatra da ima dovoljno treninga vezano za Research Data Management. Ako pogledate njegovo predavanje, naći ćete taj graf. Što se tiče edukacije za ovu konkretnu poziciju, ona ne postoji. Znači, ne postoji nikakva sveučilišna edukacija da se postane Research Data Manager, nego se za sad ide preko tipa doktorata ili nekakvog iskustva u samoj znanosti, pa se sve ove kategorije stiču samom iskustvom rada u Research Data Managementu. Kako sam došla do te teme, mene su zapravo zamolili sa fakulteta da održim trening na temu koje su zahtjevi financijera i kako se kaže publisher, sad se ne mogu sjetiti. Izdavača vezano za management podataka i za pohranjivanje, koji zapravo je bitan. Imamo tu dva aspekta kad se razmišlja o samom dizajnu studija i samom istraživanju. Znači, zahtjevi financijera koji dolaze na početku. Dakle, postoje neka ideja, dizajnira se studija i onda se prijavi za financiranje samog istraživanja. I tada financijer zahtijevaju data management plan. To je, vjerujem, Vedran isto spominjao. I na kraju samog istraživanja, znači kad se izanaliziraju sve podaci, kad se napiše rad, publisheri imaju svoje zahtjeve koje pak dolaze u obliku data availability statementa. Ja trebam prezentirati nešto requirements of the journals. Nisam imala nikakav background u toj cijeloj priči u tom trenutku i krenula sam čitati različite politike i websiteove od publishera i smišljati kako ću ja kategorizirati sve te njihove prohtjeve i zahtjeve, dok nisam kroz istraživanje zapravo shvatila da nisu oni kompletno slobodni u prostoru i svemiru, nego da postoje određene smjernice u kojem se te sve politike razvijaju. I te smjernice se nalaze pod imenom TOP, Transparency and Openness Guidelines,
Donesene su od Centra za otvorenu znanost prije par godina i zapravo većina ovih publishing companies, čak i koje je Jadranka spominjala, znači one najveće, prihvaćaju te smjernice i definiraju svoju politiku prema njima. Tu govorimo zapravo o 8 smjernica koje pokrivaju citiranje podataka, transparentnost podataka i materijala i koda, dizajn i analizu, preregistracije, znači ili samog istraživanja ili prethodno planova, analize i replikacije. Te smjernice su modularne. Modularno znači da ukoliko časopis ima smjernicu jako razvijenu za, na primjer, citiranje podataka, ne mora znači da nužno mora toliko imati razvijene smjernice za transparentnost podataka ili za preregistracije. Postoje 3 stupnja. Znači, prvi je nekako najblaže zahtjevi koji postoje i treći su najjači zahtjevi. Ukoliko časopis uopće ne spominje nešto vezano za citiranje podataka ili za transparentnost, onda se smatra da ti top guidelines uopće nisu implementirani. Znači, to je neka razina da se ne spominje ili da se samo blago potiče u svojim smjernicama. U razini 1 se zapravo zahtijeva da već postoji izjava o dostupnosti ili podataka, ili koda, ili materijala. Na razini 2 se očekuje da su svi ti podaci spremljeni u repozitori. I najstroža nekako razina se ide u smjeru reproducibilnosti. Znači, reviewere bi zapravo trebali provjeriti podatke ili kod i vidjeti da li je to reproducibilno ili nije. Kako izgledaju individualni časopisi, na primjer Nature ima politiku, znači ima smjernice za sve, ima svoju politiku, informaciju za sve smjernice, većinom na razini 1 ili za kod i dizajn su malo strože, znači kod definitivno treba biti u repozitoriju. Science također, znači možda je science malo strože što se tiče citata podataka. Ako bi pogledali individualnu smjernicu, po smjernicu, znači broj 1, razine broj 1, ovo su časopisi koji primjerice imaju tu razinu. Ja sam gledala samo iz područja biomedicine zato što sam to radila za naše znanstvenike. Znači, ovi časopisi zahtijevaju da kažete da li su podaci dostupni, odnosno konkretno gdje. Određene časopise zahtijevaju znači da su u repozitorijima i postoje časopise koji će onda opet zahtijevati da li su replicirani. Konkretan primjer, časopisi iz grupacije Springer Nature će zahtijevati data availability statement. I to postoji kategorija kako ona može izgledati. Znači, vi možete ići samo u smjeru da su podaci dostupni u tom i tom repozitoriju pod tim i tim linkom. To je jedna opcija. Druga opcija je da podaci nisu javno dostupni, ali onda se točno mora reći zašto nisu i točno reći koji su uvjeti kako će ti podaci postati dostupni. Treća opcija je da nema podataka koji su proizvedeni kroz to istraživanje, ili četvrta da su već svi podaci uključeni u sam članak. Dakle, ne može se referirati, kontaktirajte me mailom i onda ću ja vama poslati podatke. To je nešto što nije prihvatljivo. Kako to konkretno izgleda, ovo sam samo uzela, pogledala sam neki od radova i vidjela. Znači, prvi primjer, opcija broj 1, da gdje su podaci, konkretni kod i onda ukoliko, na koji način će ti podaci postati dostupni, znači treba će poslati zahtjev i taj zahtjev će biti
proslijeđen kome i ko će odlučiti o tom zahtjevu. Znači, tu je Review Board of the Netherlands Cancer Institute. Oni očekuju da su podaci u repozitorijima, konkretno bit ću još reći gdje, i apsolutno veliki podaci u suplementarnim informacijama ne idu. Znači, ne može se očekivati da će se sad neka tablica koja bi realno trebala biti u Excelu, da će to se naći jednom u PDF-u u suplementarnim informacijama. Također, imaju zahtjeve za određene tipove datasetova, znači točno kažu u kakvom repozitoriju oni mogu biti objavljeni. S obzirom da sam biomedicina, znači DNA i RNA sekvence moraju biti ili u GeneBanku ili nekom od sljedećih datasetova. Tek u slučaju da podaci, znači, nisu u toj kategoriji sekvenci, moglo bi se objaviti u generalist repozitorijima poput Zenoda, Figshare-a i sličnih. Na drugoj razini, znači PLOS ima politiku druge razine i tu se više uopće ne govori o tome da podaci bi trebali biti javno dostupni, nego se to je jednostavno premisa, znači to je tako i oni više govore u kojim slučajevima podaci mogu biti da nisu javni, znači i koji podaci se ne bi trebali dijeliti. Znači, tu je informacija da ne bi trebali dijeliti imena, adrese, protokole, IP adrese i tako dalje. Znači, sve neke personal and sensitive data. Međutim, opet se treba definirati u kom slučaju na koji način se ti podaci mogu biti, na koji način se može doći do njih. Data transparency level 3, u ovom slučaju nisam išla detaljno u njihove politike, zato što je to uglavnom iz područja psihologije, političkih znanosti ili ekonomije, međutim ako je neko zainteresiran, odite na njihovi stranice pa ćete naći zapravo koji su zahtjevi. Što se tiče koda, to smo par puta sad spomenuli tijekom predavanja, zapravo sve jednako vrijedi za kod. Gdje taj kod broj 1, gdje je on dostupan? Broj 2 bi trebao biti u repozitorijima, znači sad se zapravo zahtjeva da iako imate kod na GitHubu, GitHub zapravo ne nudi versioning, znači nemate verzija koda, nego bi se taj kod trebao objaviti u Zenodu i dobiti onda identifier za taj kod u Zenodu. I na kraju, politika tipa PLOS Computational Biology ili Giga Science-a je da bi se trebalo replicirati prije nego što se krene. Prije nego što se uopće objavi rad. Ono što sam ja dodatno napravila je da sam analizirala preko 1000 časopisa i razine njihovih top zahtjeva, znači zahtjeva za publiciranje u kategoriziranim prema top guidelines. I vidjela da većina časopisa će imati politiku razine 1. I najviše časopisa ima općenito politiku vezano za citiranje podataka, nešto manje za transparentnost podataka, dosta ih ima isto za analiziranje, za dizajn i analizu samih podataka. Jako malo časopisa ima vezano politika i kako je vezano za preregistraciju. Znači, kad bi mogla gledati u kojim smjerovima bi se mogli napredovati u principu u svima. Znači, a da se teži više prema politikama trećeg stupnja, b da više časopisa zapravo ima te politike. Znači, ovdje kad vidite na x osi, to je broj časopisa, ja sam ih analizirala oko 1000, znači malo više od 60% zapravo uopće ima kakvu politiku vezanu za citiranje podataka.
Ono što je bilo sažetak te moje prezentacije, htjeli su dobiti informaciju kroz časopise u kojima moje kolege najviše objavljuju radova, znači koje su njihove politike i koliko su stroge. I, na primjer, politika F1000, oni imaju najstrože zahtjeve. Ako pogledate PNAS, on je nekako ono politički korektan, znači ima tu sve jedinice kroz kategorije, znači imaju politiku, nisu posebno nešto strogi. Computational biology će očekivano imati dosta strogu politiku vezanu za, za kod. Ono što recimo na ovoj prezentaciji nisam uključila, ali science ima jako strogu politiku isto vezano za statistiku podataka, gdje se točno definira koje statističke testove koristite za određene tipove podataka. Vezano za machine learning postoje tipovi dizajna eksperimenata koji nisu prihvatljivi. Znači, ukoliko radite određeni tip kroz validacija, to se unaprijed je definirano da, da to ne, ne objavljuju. Što, što je mojim kolegama bilo jako zanimljivo. Ok, ja ću tu završiti. Ako ko ima pitanje, diskusije, budemo onda to nakon što svi prođu. Hvala vam. Hvala Inga. I sada sam na rasporedu ja, koja također dolazim iz Hrvatskog arhiva podataka za društvene znanosti. Ja ću zaista probati skratiti maksimalno kako bismo ostavili nešto vremena za raspravu, jer mislim da nam je to ipak najvažnije. I dakle, ja ću prvo trčati kroz ovu prezentaciju svoju, gdje bi glavni fokus trebao biti na tome što je dostupno u Hrvatskoj i kako mi možemo podržati urednike hrvatskih časopisa da se nekako dovedemo na ove razine o kojima smo imali prilike slušati prije. Ja ću samo još spomenuti, osim što je osim ovih top guidelines, transparency and openness guidelines, postoje još i smjernice za urednike i izdavače koje je izradila jedna radna grupa unutar Research Data Alliance. To je jedna velika međunarodna organizacija koja se bavi, kao što ime kaže, istraživačkim podacima. I tu je na prezentaciji poveznica na te smjernice. Znači, sada neću ulaziti detaljnije o čemu se tu radi, ali samo vam želim ukazati, naročito vama koji ste urednici ovdje među publikom, a poziv za ovaj webinar je primarno išao na urednike hrvatskih časopisa. Znači, i ovo su još jedne smjernice u kojima možete pronaći pomoć oko implementacije uredničkih politika koje se odnose na istraživačke podatke za vaše časopise. Oni također imaju nekakve obrasce sa već pripremljenim rečenicama koje možete uključiti u upute za autore, upute za recenzente i slično. Ono što bi bila nekakva poruka cijelog ovog webinara jest da vi već sada možete učiniti nešto, jest da se, znači, za sve ove politike dolaze, imali smo prilike čuti da čak i u Hrvatskoj Hrvatska zaklada za znanost je krenula u smjeru poticanja, dijeljenja istraživačkih podataka kroz uvođenje plana upravljanja istraživačkim podacima. Znači, ono što mislimo da i hrvatski časopisi bi mogli jest, ako već ne obavezati autore na dijeljenje podataka, ako je to još uvijek iz nekog razloga možda neugodno, još možda nema dovoljno iskustva, svakako je i kroz ove smjernice koje smo imali prilike vidjeti
je pokazano da, jel, da ne morate odmah implementirati treći level najstrože i najobavezujuće politike, ali ono što je za početak dobro je početi s tim poticanjem. Ono što je nekakav minimum i što je već Inga bila spomenula je uvođenje obavezne izjave, barem izjave o dostupnosti podataka, gdje je moguće napisati sve i svašta, uključujući to da podaci nisu dostupni, iako o tome možemo razgovarati koliko je to koliko je to korisno, i mislim da nam je Jadranka već u chat i poslala jednu poveznicu na članak u kojem se govori da zapravo kad idete s tim jednim blagim pristupom, da je onda pitanje koliko će autori se odazvati na taj poziv. Ono što sljedeće je u nekakvom minimum što se može napraviti je napisati preporuke za citiranje podataka, i to stavljamo u kontekst onog vrednovanja o kojem smo imali prilike čuti. Mislim da je Jadranka je sigurno to spomenula, a i Vedran je govorio o tome kako je nedostatak vrednovanja za autore jedna od velikih preporuka. I recimo ovaj mehanizam da se uvede citiranje podataka kao praksa, odnosno da se sam dataset prepozna kao entitet koji se onda može zasebno vrednovati, je jedan korak ka motiviranju autora da dijele svoje podatke. I ono što još također bi se moglo napraviti je dati preporuke za odabir repozitorija, ili barem, što je neko, što mi iz perspektive specijaliziranog servisa za podatke nije nužno da preporučamo, ali, pardon, ali u praksi postoji, jest omogućavanje prilaganja podataka u obliku suplementa. Ovdje sam navela, to možemo kasnije pogledati, preporuke za odabir repozitorija. Ja bih zapravo zbog brzine predstavila samo na kraju kratko situaciju u Hrvatskoj, odnosno pokušala vam dati poruku da hrvatski časopisi već u ovom trenutku mogu računati na nekakvu podršku u tom smislu, naročito u ovom dijelu repozitorija, koji je element koji često časopisi ne mogu sami implementirati, već to moraju raditi u suradnji sa nekim drugim dionicima. Pardon. Dakle, ono što je poruka je da je podrška moguća, da je ima na više razina, da postoji u obliku, da na srcu, već je vjerojatno svima poznato, postoji infrastruktura za podršku uspostavi institucijskih i tematskih repozitorija DABR, da Hrčak ima implementiran Open Journal Systems u kojem je moguće prilagati suplemente. I ono što vam je možda manje poznato, a što je recimo meni važno jer ja vodim taj Hrvatski arhiv podataka za društvene znanosti, da postoji nacionalna infrastruktura za podatke u društvenim znanostima koje mogu imati svoje specifičnosti i koji možda više nego podaci u drugim područjima mogu imati nekakve, ajmo reći, izazove kod dijeljenja zbog već spomenutih etičkih i pravnih problema koji se pritom mogu susretati. Osim Hrvatskog arhiva podataka za društvene znanosti, KROZDA, ga zovemo od Milja, koji je član veće organizacije konzorcija Europskih arhiva podataka za društvene znanosti. Slične takve dvije infrastrukture u Hrvatskoj još postoje, to su Clarin HR i Darija HR, tako da i kod njih se može nekakva podrška u tom smjeru potražiti. Ja bih zapravo ovdje stala zato što još imamo 10 minuta, iako ja sigurno mogu ostati i malo duže, ali bih... rado da u ovom trenutku se okrenemo sudionicima i da pokušamo
možda odgovoriti na neka pitanja, odnosno dotaknuti neka pitanja, nije nužno da ćemo pružiti odgovore koja su već postavljena u chatu ili možda neka nova. Ja ću samo s tehničke strane reći, ako neko od vas iz publike želi izgovoriti nešto, molim da se, vjerojatno dovoljno da dignete ruku, ja vas mogu promovirati onda u panelista, tako da se, nam se možete pokazati slikom i zvukom. Tako da evo, ako se neko želi javiti u eter, ja ću sada također prekinuti snimanje.